Pepa. Ovo je moj mlađi brat George. Ovo je mama. A ovo je tata. Pepa. Ne baš dobro. Mama i tata baš pripremaju doručak za Pepu i Georgea. Doručak je gotov! Pepa ima crvene točkice po licu. Mama, ja se ne osjećam baš dobro. O, draga Pepa, pa ti ne izgledaš baš dobro. Ma ne brini, nazvaću doktora Smeđe Medića. Doktor Smeđe Medić pri telefonu. Pepa se ne osjeća dobro, doktore. Lice je prekriveno crvenim točkicama. Stavite Pepu u krevet, a ja ću odmah krenuti prema vama. Doktor Smeđe Medić je došao pomoći Pepi da ozdravi. Zdravo, Pepa. Kako si mi ti danas? Ne osjećam se baš dobro. Molim te, otvori usta i isplazi jezik. Nije ništa ozbiljno. Pepa ima samo mali osip. Hoću li dobiti lijek? Osip će brzo nestati, ali ako hoćeš, mogu ti dati malo lijeka. Da, molim vas. Bojim se da nije baš jako ukusan. Otvori usta. Bleh, odvratan je. Ti si jako hrabra i jako dobro si to podnijela. Pepa mora ostati u krevetu. Nazvaću vas kasnije da provjerim kako se osjeća. Može li Pepa primati posjete? O, da, naravno da može. Osip uopće nije zarazan. Doviđenja. Doviđenja, doktore Smeđe Mediću. Mama, smijem li sada ustati? Doktor Smeđe Medić je rekao da moraš ostati u krevetu neko vrijeme. O, ali dosadno mi je. Doktor Smeđe Medić je rekao da smiješ primati posjete. Može li me Suzi posjetiti? Ovca Suzi je Pepina najbolja prijateljica. Nazvaću Suzinu mamu. Zdravo, gospođo. Može li Pepa razgovarati sa Suzi, molim vas? Bok, Suzi. Bok, Pepa. Ne osjećam se baš dobro. Imam crvene točkice po licu. Je li te posjetio doktor? Da, doktor Smeđe Medić je bio kod mene. Rekao je da nisam baš dobro i da sam bila jako hrabra. Znači, zbilja si bolesna? Da, ne pretvaram se. Moram ostati u krevetu. Doktor Smeđe Medić mi je dao neki lijek koji je zbilja bio strašan. Doći ću te posjetiti. Obući ću svoju opremu medicinske sestre. Suzi je došla posjetiti Pepu. Ona je nosila kostim medicinske sestre. Deni i Teja su također došli. Bok, Pepa! Bok! Kako se osjećaš? Nisam baš jako dobro, Suzi. Moram ostati u krevetu. Što možemo napraviti da budiš bolje? Možete mi donijeti sok od naranče? Okej. Izgleda da je Pepa baš uživala u društvu. Hvala ti, Suzi. Je li ti sad malo bolje? Samo malo. Deni? Molim te, pitaj moju mamu mogu li dobiti malo sladoleda. A ti, Teja, možeš li mi donijeti malo cvijeća iz vrta? Doktor Smeđe Medić je došao vidjeti kako se Pepa osjeća. A, dobro, sestra je već ovdje. Kako je naš pacijent? Ja nisam prava sestra. Ja se samo pretvaram. Dobro. Hoćeš li pustiti mene da malo pogledam? Da, može. Rekao sam, nema više crvenih točkica. Ti si sad skroz zdrava. Nisam li barem još malo bolesna? A kako se osjećaš? Mislim da moram još malo ostati u krevetu. Znam jednu igru s ovom loptom vani u vrtu. Tko se želi igrati sa mnom? Ja isto. Pravo čudo. Ozdravljenje u 1 sekundi.
to play.